smo učinili prilično iskoraka kad je u pitanju Bosna i Hercegovina. Međutim, svjesni smo mi lobiramo, pričamo, komuniciramo s ljudima, znamo da postoje zemlje članice Europske unije koje intenzivno rade, lobiraju i podržavaju pristup da Bosna i Hercegovina otvori pregovore sa Europskom unijom. Naravno, kao što postoje oni koji imaju rezerve, koji još uvijek nisu baš spremni u tom pravcu da podrže. Vidjet ćemo na kraju kako će se to završiti. Da li ćemo ubijediti ove koji misle da trebamo napraviti još iskoraka, da je to vrijeme za Bosnu i Hercegovinu. Razgovarali smo malo i o tome i o nekim potezima kada je u pitanju parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine. Vidjet ćemo.